osjeća izvanredan. Ovako nešto što ste niče, prvi smo koji smo nekako ovo uspjeli napraviti, tako da osjećamo se fantastično. Hvala Bogu, pripremali smo se jako dugo i trud i srce, sve se isplatilo, sve smo dali svi od sebe i stvarno rezultat nije mogao biti bolji. Ovo je dodatna motivacija za buduće natjecanja, ekipa je fantastična, odlično se razumijemo, prava smo klapa i nadamo se još ovakvih postignuća u budućnosti. Znam da to svi pitaju, ima li potencijala? Ima potencijala, ali ja ne bi nikoga isticao u ovom trenutku, jer oni, ono što smo malo prije naglasili, su jedna izuzetna škvadra, ekipa i tako djeluje. Svaki zna svoj zadatak i tako se ponašaju.